Želio bih da pozdravim sve prisutne goste današnjeg webinara. U moje ime i u ime cijele CAD/CAM grupacije. Ja sam Faris Hemić, inženjer mašinstva, te certificirani Ortems implementator od strane DSO sistema. Također završena obuka masterklasa za software Delmi Ortems. I današnja tema ovog webinara jeste planiranje i optimizacija proizvodnje u industriji hrane i pića. Također, ovaj webinar danas ćemo snimati, tako da ono što se tiče vaših ličnih podataka i toga svega ostaće skriveno, tako da ne morate da brinete vezano za to. Nešto više o samoj našoj kompaniji CAD/CAM grupi Cosmomi, vodeći DSO sistem Platinum partner u Adriatic regiji, 32 godine postojanja, dokazana tvrtka za vodeća rješenja u digitalnoj transformaciji industrije, brojni uspješni projekti u dinamičkom planiranju proizvodnje, 3D dizajnu, 3D experience, implementaciji i samoj simulaciji. Također brojne reference u našoj regiji. Glavno sjedište naše kompanije nalazi se u Zagrebu, također imamo poslovnice i u Sarajevu, dakle vas ja pozdravljam, Ljubljani, Budimpešti, Beogradu i Skoplju. Sami sadržaj današnjeg webinara i teme koje ću obratiti jeste kako pomoću Delmi Ortem softvera planiramo proizvodnju s uvidom u sve potrebne količine koje naša kompanija treba proizvesti, kako one utječu na konačni kapacitet naših proizvodnih linija i kako se ti kapaciteti optimiziraju pomoću niveliranja uskih grla, kako izgleda jedan realan plan proizvodnje za sve proizvodne linije, kako se Ortems nosi sa nedostacima radne snage i njihovom optimizacijom, kako optimizirati i balansirati potrošnju i nabavu potrebnih sirovina i kako organizirati proizvodnju kada imamo probleme sa lancem dobave sirovina. Tako da ću sada preći na sami software Delmi Ortems. Nadam se da svi vidite trenutno moj podijeljeni ekran. Trenutno možemo vidjeti sami interfejs softvera Delmi Ortems i možemo da vidimo sve gotove proizvode u kompaniji koja se bavi proizvodnjom sokova. Znači na našoj lijevoj strani nalaze nam se gotovi proizvodi date kompanije i različite vrste njihovih proizvoda. Također sami prikaz gotovih proizvoda možemo jednostavno da radimo njihovu konfiguraciju i izborom određenih podataka koji nam se nalaze u našem ERP sistemu za sami bolji prikaz, gdje planer proizvodnje može vrlo jednostavno da napravi svoju customizaciju. Da li je to vezano za određeni target stok i da podesi date podatke. Na desnoj strani su nam u vremenskom razdoblju raspoređene znači količine koje su potrebne za naše kupce, gdje imamo prikaz na mjesečnom nivou potrebnih količina za određene gotove proizvode. Također, ovaj prikaz možemo da vidimo i na sedmičnom nivou, u periodu znači vezano za dane, sate i u minutama. Evo ćemo vratiti na ovaj prikaz koji nam je na mjesečnom nivou. Dalje također imamo uvid u polugotove proizvode koji se nalaze gdje možemo da radimo također da ako radimo modifikaciju znači samog prikaza ovih podataka i naše sirovine. Ovdje trenutno možemo da vidimo jedan dio znači sirovina koje su nam u nedostatku, koje su označene crvenom bojom. Također ovaj prikaz možemo da vidimo i grafički, gdje imamo za sami bolji prikaz i određenu prezentaciju kompanije gdje možemo se poslužiti i ovom opcijom koju nudi Delmi Ortems. Dalje ćemo se fokusirati na samo jedan gotovi proizvod, to je ovaj Orange 25 sok
gdje možemo da vidimo ukupna količina ili total requirement kod koga su uključeni sami forecasti za nabavu, to je sami forecasti, to jest najave i narudžbe koji su povučeni iz ERP sistema. Također možemo da vidimo pokrivenost našeg stock covera. Ovdje vidimo da je to minimum 14 dana, da je naš target 28 dana i maksimalna ta neka pokrivenost za kompaniju u ovom slučaju jeste 56 dana. Dalje sada možemo da pređemo na same kapacitete. Vidimo da naša proizvodnja se sastoji iz određenih proizvodnih linija koje se nalaze na lijevoj strani. U ovom slučaju te proizvodne linije predstavljaju mašine. I na desnoj našoj strani vidimo sami odnos opterećenja i kapaciteta. Crvena boja koju ovdje vidimo predstavlja nam znači za taj dati vremenski period u određenom mjesecu, znači da ćemo imati preopterećenje na toj proizvodnoj liniji. Također ove boje koje su prikazane, znači mi njih možemo i da radimo njihovu konfiguraciju boja, da u slučaju sami planer proizvodnje onako kako njemu više odgovara, znači da prilagodi sebi taj sami prikaz. Yes, Hortense znači automatski mijenja trenutno stanje. Zadalje, na ovom dijelu znači gdje imamo određena preopterećenja, sam softver nam nudi mogućnost da određene radne naloge vidimo koji su ti radni nalozi u kojima nam je preopterećenje. Te radne naloge mi možemo da filtriramo. Znači, te radne naloge možemo da filtriramo i vidimo znači koji su ti radni nalozi koji nam stvaraju preopterećenje. Također, te radne naloge, kada pomjerimo njihov trenutni, znači isplanirani dio, možemo da vidimo da će se opterećenje znači u datom mjesecu, na datoj mašini, znači automatski dinamično promijeniti. Trenutno prelazimo na video za machine gun charta, gdje možemo da vidimo naše proizvodne mašine i na desnoj strani vidimo radne naloge, tačnije znači od svaka ova boja koju možemo da vidimo u ovim pravolikima, da li je to zelena boja, plava, to nam predstavljaju radne naloge, a ovi mali nam predstavljaju naše operacije. Također u ovom dijelu za bolju prikaz i vizualizaciju možemo da izaberemo različiti vremenski period praćenja. Za određene elemente Delmi Hortense nam nudi sami bolji prikaz ograničenja između vremenskih intervala. Ako želimo da radimo fokus na samo jednu operaciju, također možemo poput ove opcije koje nudi sam softver. Dalje, u slučaju kada želimo da vezano za svaku operaciju, želimo da vidimo više informacija vezano za tu informaciju, sam softver nam nudi da izaberemo one podatke koji su nama zanimljivi vezani na tim operacijama. Da li je to vezano za radni nalog, ID radnog naloga, da li je to vezano za količina koja je na radnom nalogu, sve što je potrebno, znači jeste znači samo kursorom miša preći preko date operacije i imat ćemo prikaz znači vezano za tu operaciju. Također uvid u određene operacije klikom na njih imamo više informacija o samoj
samoj operaciji, gdje imamo koja nam je to faza vezana u radnom nalogu, njeno vrijeme trajanja, njihova količina, početak i kraj date operacije i vezano za koji dati radni nalog. Trenutno nam je prikazana ove različite boje koje možemo da vidimo, prikazane su različite vrste radnih naloga. U slučaju da želimo da vidimo radni nalozi, znači koji će biti završeni na vrijeme i radni nalozi koji će da nam kasne. Zelenom bojom su nam označeni radni nalozi koji će biti izvršeni na vrijeme, dok crvenom bojom nam označeni radni nalozi koji će biti u samom zakašnjenju. Tako da imamo jako dobro urađenu vizualizaciju samih radnih naloga. Također, možemo i mi sami sebi da prilagodimo određene boje koje želimo i da pratimo u ovom dijelu. Ja ću da vratim na radne naloge. Ovdje možemo da vidimo manje pravougaonike. Oni nam predstavljaju change over time, znači vrijeme zamjene alata. Tako da u slučaju ako imamo neko vrijeme zamjene alata za određene operacije, također to uzima u obzir, gdje možemo da vidimo koliko je to vrijeme trajanja, koja je izmjena alata i koliko će ono da traje. Također sami plan koji kreiramo, mi možemo da isplaniramo na osnovu samog da smanjimo vrijeme izmjene alata. To ćemo omogućiti uz pomoć kriterija. Sam software Delmia Ortens nudi jako puno kriterija prilikom samog planiranja proizvodnje, gdje mi možemo da kreiramo i napravimo grupe određenih kriterija prilikom samog planiranja. A tako za samo smanjenje setup time kreiran je kriterij. Ovdje možemo da vidimo na desnoj strani KPI-eve koji imamo i vidimo da nam je trenutni setup time 98 dana. Kada uključimo dati kriterij u software Delmia Ortens za smanjenje samog izmjene alata, možemo da vidimo i odradimo total scheduling. Vidjet ćemo kako nam sam Delmia Ortens isplanira sa smanjenjem samog setup time i vidimo da nam je pomjerio za jedan dan sami setup dan. Dalje, u slučaju šta ako imamo zastoj mašine, trenutno na lijevoj strani su mašine i vidimo brojeve od 39, 38. U ovoj datoj proizvodnji to nam predstavljene su kao 3 smjene po 8 sati. U slučaju kada imamo kvar na određenoj mašini, sam software Delmia Ortens, znači sve što je potrebno jedan planer proizvodnje, ako je to zastoj ili znamo da će jedna mašina, imamo kvar na toj mašini, znači sve što je potrebno je označiti datu mašinu i broj dana, znači koliko će biti potrebno uopšte da se ta mašina popravi ili imamo planirano održavanje same mašine za određeni period, tako da planer ima uvid u takav slučaj. Sve što je potrebno, znači označiti dane, možemo staviti kvar na mašini i vidimo kako je sam software Delmia Ortens dinamički pomjerio sve radne naloge i sve operacije koje su bile na datoj mašini, znači automatski je pomjerio za slobodni dati period. Također, sam software nam daje mogućnost, znači, pomjeranja različitih operacija, tako da možemo
drag and drop mogućnost, znači bilo koju operaciju, znači da pomjerimo i prilagodimo. Trenutno u slučaju kada imamo kašnjenje određenih radnih naloga, ovdje nam se nalazi spisak svih radnih naloga koji će nam kasniti sa njegovim postavkama i također software nam omogućava da radimo eksport za dalji prikaz određenih elemenata, tako da možemo da vezano za ove radne naloge koji će nam biti u kašnjenju da radimo njegov sami eksport u različitim fajlovima. A sami software, znači u slučaju kad ima kvar na mašini, također možemo uz pomoć opcije Total Schedulinga da nam rasporedi operacije na najbolji mogući kriterij koji smo do sad postigli. Također, ako želimo da radimo više vrsta samih simulacija u softveru, dati slučaj koji smo napravili sa trenutnim stanjem, vrlo jednostavno možemo da snimimo naše simulacije i nakon toga da radimo samu komparaciju trenutnog stanja različitih simulacija, gdje možemo da imamo uvid u različite KPI-eve koji želimo da pratimo, također i oni se mogu modificirati i konfigurirati, tako da ako želimo da imamo uvid u određeni broj podataka, da li je to samo možda just in time rate, želimo da vidimo kao prioritet, možemo da vidimo njegovo stanje i njegovo praćenje za različite vrste simulacija koje smo napravili prilikom planiranja. Dalje, za prikaz operatora u proizvodnji, trenutno znači sam software Delmia Ortems možemo da vidimo znači broj operatora u našoj proizvodnji i software Delmia Ortems nam nudi njegovu konfiguraciju i rasporeda plana na osnovu radnika. Jednostavno klikom software će da napravi najbolji mogući raspored za sve operatore u datoj proizvodnji. U slučaju kada nam se desi da su određeni radnici na bolovanju, kako onda napraviti i isplanirati šta u tom slučaju. Znači, sve što je potrebno jeste, znači, ako određeni radnik na bolovanju, znamo da je na bolovanju 10 dana u slučaju godišnjeg odmora, znači sve to možemo da unesemo u naš plan proizvodnje. Jednostavno za određeni taj vremenski period potrebno je označiti, pronaći radnika, označiti broj tih dana koji neće biti tu i jednostavno možemo da stavimo da je to bolovanje i sami software će uzeti u obzir te dane i taj broj ljudi i napraviti novi plan u našoj proizvodnji. Također vezano za sami work order Gantt chart, gdje imamo prikaz svih naših radnih naloga, možemo da vidimo za svaki taj radni nalog, možda ko do sad nije bio upućen, dvije ove strelce. Zelena strelca nam predstavlja najraniji početak proizvodnje, dok crvena strelca nam predstavlja sami datum isporuke. To je to, nakon nemamo neki više pitanja. Naravno, ako želi neko možda da nas kontaktira, da se javi našoj kompaniji ili na moj mail paris.hemić@chemgroup.eu za bilo koje informacije, neka pitanja vezano za sami webinar i za sami software Delmia Ortems. Stojimo na raspolaganju.